Ja sam Zara Radosavljević I ja sam Ana Melada. i mi smo učenice osnovne škole Manjoš. Tu smo da predstavimo našu učeničku zadrugu Šegrtići i zajedno s našom voditeljicom Anom Pletikosić. Cijenimo povijesna vrijednost naše škole, temelje naših likovnih ideja. Cilj nam je mlade naraštaje naučiti da njegu kulturno-povijesnu baštinu. Naša kamena ljepotica još od davnih dana pamti radišnost malih Šegrtića koji su pod otkriljem salezijanaca učili brojne zanate. Obitelj Martinis, koja je bila prva vlasnica ove zgrade, nije mogla imati obitelj, te je odlučila zgradu pokloniti salezijancima koji su od nje osnovali sveučilište. Tamo su dječake učili brojnim zanatima i to nas je potaklo na osnivanje naše zadruge. Naša škola njeguje brojne tradicije, čuva od zaborava glagoljicu, uči djecu kukičati, plesti i šivati, te ih uči brojnim humanim vrijednostima. Na našu veliku radost od 28. svibnja službeno smo postali zadruga, tako da nam je veliko zadovoljstvo kao relativno mlada zadruga sudjelovati u ovakvoj vrsti natjecanja. Odlučili smo oslikavati kravate jer su oni predstavljaju našu domovinu i vrlo su zanimljiv, modni za dodatak. Prvi korak je crtanje skice. Zatim trebamo precrtati rad na kravatu i podebljati ga konturama za svilu. Ovdje pripremamo boje za svilu. Zadnji korak je obojati kravatu po želji.